Lider SNSD-a Milorad Dodik i HDZ-a Dragan Čović odlučili su da u parlamentarnu proceduru upute zajednički prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Tekst prijedloga zakona izradit će ekspertski timovi ove dvije stranke. Pozvana je i treća bošnjačka strana, kao i sve druge stranke, da podrže predloženo rješenje. Detalje razgovora Dodik i Čović zna Marko Vejić. Marko, koje su teme dominirale? Lokalni izbori i evropski put. Podsjetit ću da je ovo prvi zvanični sastanak predsjednika Republike Srpske i lidera najveće političke partije u Republici Srpskoj, Milorada Dodika, i hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i lidera HDZ-a Dragana Čovića nakon izbora. Analiziran je dobar uspjeh ove dvije političke partije, dakle SNSD-a i HDZ-a, na lokalnim izborima i dogovoren zajednički nastup u svim onim lokalnim zajednicama gdje su zastupljene ove dvije političke partije. Očekuju također i dogovor da će biti i u distriktu Brčkom, a nezaobilazna tema bila je i funkcionisanje, odnosno nefunkcionisanje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i na federalnom nivou. Šta je uzdrmalo bošnjačko-hrvatsku koaliciju i da li će doći do prekompozicije vlasti na BH nivou? Pogledajte u narednom prilogu naše Nade Veletić. Da u BiH više ništa nije isto kao što je bilo do 2. oktobra i da je s Bakirom Izetbegovićem sve teže postići dogovor, shvatio je i Dragan Čović. Razočaran Mostarom i Stocem, odlučio je da započne seriju razgovora. Ni naivno, ni slučajno, razgovore otvara s liderom stranke kojoj je narod u Republici Srpskoj dao najveću podršku. Taj isti narod je zbog odluke Ustavnog suda BiH rekao da 9. januaru i da ne prihvata sud koji radi bez vlastitog zakona i u kojem stranci odlučuju o sudbini jednog naroda. Tako je volja srpskog naroda i bošnjačka marginalizacija Hrvata bila presudna da Dodik i Čović postignu dogovor o zajedničkom prijedlogu zakona o Ustavnom sudu BiH. I mi ćemo obaviti razgovor i naravno sa trećom stranom na tom pitanju, ali ovo je važno da mi koncipiramo zajednički prijedlog. U njega će biti uključeni sve političke partije iz Republike Srpske koje to hoće. Ne može da sve odbijati. Da li će SNSD-ov i HDZ-ov prijedlog dobiti podršku SDA, sudeći prema Izetbegovićevim stavovima, gotovo da je nemoguće, jer se konsenzus izgubio i u parlamentarnoj skupštini BiH. Da li zbog toga Čović traži novog partnera za vlast u Sarajevu? Danas nije o tome govorio, ali je jasno poručio da se neriješena bošnjačko-hrvatska pitanja moraju riješiti u naredni 10 dana. Hoće li SNSD biti novi partner HDZ-u u Sarajevu, Dodik je odgovorio. Nije, naravno i neće. Mi ne prihvatamo ovakvu konstelaciju odnosa, mada smo svjesni da tamo oni koji ime i iz Republike Srpske su u zajedničkim institucijama, potpuno su delegitimisani u tom pogledu. Oni jesu legalni, ali nemaju legalitet. Legitimitet je opoziciji, podsjeća Dodik, oduzeo narod na izborima i to zbog njenih predstavnika u BiH vlasti. Rampu na relaciji Banja Luka-Sarajevo pokušava da otkloni Dragan Čović, poručivši da bez Republike Srpske nema evropskog puta. Moramo mnogo tješnije surađivati sa nositeljima vlasti u Republici Srpskoj. Ne možete ostvariti evropski put, realizirati mehanizam koordinacije kao jedan od tih mehanizama gdje ćemo vrlo brzo doći na test, jer kad dobijem upitnike iz Europske unije i dođu u fazu da možda do kraja iduće godine budemo kandidati, to je naša želja za Europsku uniju, bez nositelja vlasti u Republici Srpskoj, to je odmah jedan unaprijed osuđen put na neuspjeh ako te suradnje nema. Osude nema za izborne probleme u Stocu, zbog koji Čović ne krije ljutnju i na nadležne organe, ali i međunarodnu zajednicu. Pita ko je odgovoran za fizičke povrede. Je to uradio Dragan Čović? Sutradan bi bio negdje davao iskaze institucijama Bosne i Hercegovine i represivnog aparata. Sasvim je sve. Uz Mostar grad slučaj cijeli bošnjački politički i vjerski korpus u BiH, kaže Čović, pokušao je da isto napravi i od Stoca. Ja razumijem da su sve stranke, i EDF, i SDP i sve druge bošnjačke stranke iz Sarajeva se organizirale, kako su nazvali stolac mora pasti. Sad citiram riječi koje sam slušao tada od tih ljudi. Kazao sam upravo gospodinu Izetbegović bez bilo kakvih dvojbi. Bilo kakve transverzale kroz Hercegovinu prema moru neće prolaziti tamo na način da se uništava jedan prostor, jedan narod. I mi se borimo sa zelenom transverzalom i moramo se obavijestiti da smo uspjeli da je prekinemo u Foči. Tam nije prošao Zdravko Krsmanović, prema tome mi nemamo sada bojazan oko toga.
Željeli su Bošnjaci da i od Srebrenice naprave grad slučaj. Kada je njihov kandidat izgubio izbore, priču su prebacili na žrtve Potočara. Potočari kao mjesto tragedije, stradanja, ima da budu poštovani, ništa u procedurama neće se mijenjati, poštovaće se volja stradalnika i udruženja, ali u političkom smislu Srebrenica će biti potpuno drugačija priča. Kao prije, davno više nije ni u Mostaru, gdje gotovo deceniju nema izbora. Zbog Mostara Čović otvara dušu u Banja Luci. A ja ću vas posjetiti također jednog govora mog kolege Izetbegovića na jednom okupljanju Bošnjaka u vrijeme Bajramskih blagdana, na jednom iftaru, kad je kazao u Mostaru će biti izbori kada Bošnjaci to odluče, kada oni budu zadovoljni. Skriveni pod tepihom gotovo 4 godine kao vulkan su proključali problemi u federaciji. Hoćemo li, kako pojedini analitičari prognoziraju, gledati krizu vlasti u federaciji pod nazivom treći entitet?